Dobrodošli u novo izdanje podcasta Mreža. Naš današnji gost je Dario Damljanović, bivši BH reprezentativac i aktuelni trener Zeničkog čelka. Dario, dobar dan. Dobar dan i hvala još jednom na pozivu. Kao i sa svima krenut ćemo od početka tvoje futbalske karijere. Rođen si u Gradačcu, je li tako? Da, rođen sam u Gradačcu. Živio sam sa, sa, pokojnim roditeljima, ja i moj brat. Živili smo u Škariću. Ja to kažem, mali Pariz, jedno selo do, do, do bosanskog šamca i tu sam odrastao tu sam sve neke prve korake pravio jel u nekom lokalnom klubu tu bilo? pa neka se to zvalo to taj klub više ne postoji nažalost uh, nema više ni djece nema više ni raje ali moji prvi koraci su bili u borcu i šamca kako je sve krenulo pa bilo je to reko, jel ratno ratno vrijeme gdje uh, ajmo reći nisam imao ovaj nisam imao ja tu nesreću da se moram seliti ili nešto, ali eto, bilo je dosta djece u tom selu, igrali smo taj futbal, gdje ćemo, šta ćemo, ratno vrijeme, manje više, ajde da idemo u, u, u Šamac, opet Šamac grad, mi djeca iz provincije i tako je nekako i krenulo. Sad ne znam koje je to doba bilo, možda 93. četvrta, slagat ću vam, ali ovaj, to je neko bilo neki, neki ja vam reći, početci moji futbalski. Nekako sa tog kraja ima dosta talentovanih futbaliera ja mislim da slažiš sam. Pa jest, bio je tu Srebrinko Repšić, evo, nedavno je preminuo i, i Rade Radulović, tako, ako se ne varam, koji je nekad isto nastupao za Čelika, Rade Radulović i Škarća, upravo odakle sam ja. Ne znaju gledate te podatke, mislim da će biti zanimljivo. Rec Reci mi, ali odmah počeo trenirati futbal, je bilo interesovanje za druge sportove, da li se okušao? Pa nisam nekako kroz školu, svo to moje društvo, ja volio sam sve, i rukomet, i odbojku, i evo dan danas, ovaj, volim taj tenis, Uh, uh, gdje, gdje igram rekreativno ali ratno vrijeme jedino što nas je veselo u tom ratnom vremenu i da, da zaboraviš na sve to je bio fudbal jesi ja, ja modrić krenuo profesionalno igrati pa moji prvi profesionalni koraci su uh, ajmo reći u Modrići počeli mada to je bilo dvije tisuće jedan ali eto prije toga bio sam u posavini iz miloševca to je isto jedno selo gdje sam kao junior borca i šamca otišao tamo Posle se vratio Borac Igrali smo tu neku prvu ligu Koja je bila tad stvarno izvanredna I, i, i lije, imam lijepe uspomene S tih dešavanja Nakon tog sam otišao u, u, u Modriću Ja mislim 2000 Ako se ne varam nemojte me držati za riječ 2000 kod, kod Nikole Nikića Posle kod Mitra Lukića I tako je neki početak i bio Prijatelj sa Nikolom Nikićem je li tako? Naravno prijatelj i sa Banetom, jel, sa njegovim sinom i prijatelj sa Nikolom. Nikola je jedan izvanredan čovjek. Ovaj, ne bi ja puno trošio nekih riječi, oduzmemo vremena, manje više svi ga znamo. Showman, dobar čovjek i stvarno ga voli. Kakvu ekipu imala Modrića kada si ti došao? Je li pokojni Milan Jelić bio tada prvi čovjek kluba? Pa on je bio prvi čovjek kluba i tada, ajmo reći, ko se sjeća te 2000 te 2000 ta infrastruktura nije ni postojala koja je trenutno sad. Ovaj, to su neki bili počeci, Modrića gdje se krenulo ili sa izgradnjom stadiona, slačionica, terena i bio je prije, znači Nikola Nikće, ja, da, ja sam došao kod Nikola Nikća i ovaj, pa šta ja znam, igrali smo tu prvu ligu, ja mislim, prva liga RSA je bila, ušli smo 2003 i smo osvojili kut 2003. 2010, i ušli smo to... u ligu. Bila je dobra ekipa, bilo je do, dosta stranaca. Ja volim reći, volim se sjetiti Duška Ljubičića, pokojnog Vasketa. Bio je tad Jolović koji dan danas nastupa, nastupa za Modriću. Ovaj. Stvarno spoj mladosti i iskustva koji nisu bili. Pretežno ti koji su ugodnama znaju, ajmo reći, napraviti trenerima neke probleme jer ne možeš se oprostiti od futbala, ipak to je ono što radiš cijeli život i onda uđeš u neke konflikte. Međutim, stvarno Duško Ljubičić, Vaske, Matan, Stojić, g ovako i stvarno momci koji, koji ne znam nosili, na, nosili su nas na leđima dosta sam naučio od njih jesi ti bio član ekipe koja je osvojila kup ja sam bio član ekipe i zadeslo se evo baš sad u slačionci pričamo o nekim uh, tenzijama napetostima i evo kako je se dogodilo taj taj kup na koševu uh, mita Lukić je bio trener ja mislim uh, dogovarali su se ko da puca penale Prvi protiv borca, ste igrali i od pogledatelja Tako je. Tako ovaj, I nije niko htio da puca taj, taj peti penal, meni je malo bilo i krivo što, što me trener izostavio uopće da, da, da taj penal izvodim, da li prvi, drugi, treći. Pitao se Pavić, bio je još jedan momak tu koji su rekli, ja su šefe, ja ne bi. Onako, reku, šefe mogu li ja? Mislim, stvarno, bila mi na kraju kreva čas, nisam imao volim taj pritisak i na, na nas i eto, zadeslo se da sam ja taj peti penal pucao. Tada si imao zavio... možda 23 godine, ali tako, otprilike? Uh, 2004. 20... Je Dvije. Na, na, 22. Na 22. treća godina. Da, da, da. I pogodio si, jel tako? Pogodio sam, eto, to nikad u životu svome, evo, i sad se ne ježimo, nikad to je... Ne I ne to zavio. je bio prvi trofej u zajedničkoj lik, kasnije je Modrića postala prva, 2008. Uh, 2005. ne znam, 6. Ajde, ja sam odšao... Osme su bil, prvaci bili. Osme su prvaci bili. Ja sam odšao 2000. Uh, treća, četvrta, otišao sam u Hajduk, posle to kupa ušli sam, igrao sam šest mjeseci, ja volim reći, imao sam tu sreću, pa da ovaj, i ne zadržim se dugo u, u, u ovoj našoj ligi, uh, nego sam otišao vani, po meni je Hrvatska tada bila vani, veliki klub i tako je Aj, Sad ćemo brzo, Hajduk, Nikolu Nikića moram ponovo spomenuti, kako su bili njegovi trenzi, jel uvijek bio smijeh, A dobro da nam ne nešto ispričaš. Evo jednog detalja, ne mogu ga, ne mogu i dan danas ga pripričavamo to moje društvo, što smo bili ti mlađi, Bojan Maksimović, Ljubiša Todorović, Miro Savić. Sjećamo se tih trčanja u krug gdje on uzme onaj svoj tronžar, sjedni i počne pjeva pjesmu kad te moje oči pogledaju. Ta scena mi ne izlazi. <laughs> A je To bilo onako, nama je to bilo onako i, i posmijavali smo se, ali on je uvijek znao napraviti atmosferu i taj ambijent i stvarno ovaj, svaka mu čast na tom. Dobro si igrao za Modriću. Kako su došli do ti prvih kontakata za Splitski hajdu? Ko te je predložio? Gdje ste razgovarali? Pa eto, nekad, nekad toko mog boravka u Modrići, kad je bilo aktualno ti, ti menadžeri, pa uvijek je negdje neko nekog znao i ono što, informaciju što sam ja nekad dobio, ovaj, bilo je eh, da su dolazili ljudi iz Dinama da su gledali, međutim, bila je prepreka doći u Dinamo, nije Dinamo tad bio ni, bli, ni približno o, o, ovog sada, ovaj, trčanje na petama. koliko je, ko, ko je to bilo ovaj, loše za mene, toliko je bilo dobro, na kraju se ispostavilo sam u najveći klub ovaj, u Hrvatskoj, u Hajduk, tako da eh, otišao sam na neku probu u Zadar. To je bilo možda 2003. godine nakon što je se osvojila taj, taj kup. Evo, na probu kod Stanka Mršića. Ja, Zoran Ovaković, ne znam da li je bio još jedan dječko s nama. I na toj probu zadržao sam se deset dana. Odveo me je Nurija Vuković, poznati menadžer iz Šamca, sa još jednim prijateljem i bile su to pripreme, neke bile su neke utakmice. Ostavio sam stvarno dobar dojam, međutim, tad je Sivca Olić, ja mislim, iz Zadra prelazio u csk bio je Reno Sinovčić, sad glavni i dalje tu oko nekih novaca menadžer je tu jel pregovarao ja nisam bio ni upućen ni u novce meni je bilo u interesu da odem da odem iz modriće jer u uh, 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 bilo je lijepo vrijeme modriće moja je plata tad bila 100 eura koja je isto znala kasnit e sad vi zamislite da neko pokušava osnovati neku porodu svoju sa tih 100 eura to je bilo da je bilo bi sam u ravno jel ovaj pa sam gledao da idem otišao sam u zadar eto iz neke u Taziju ne bil napravio nešto ne bil se makeo ne bi li otišao negdje dalje uh, i svidio sam se stanku mršiću i dešava se tu neki problemi oko novca transfera kako već da bi zoran ovaković sam me rekao ej slušaj kaže brate meni ovo nešto nije ovaj u redu kako treba tu ja ja kući, šta ću ja kao klinac mislim klinac ja, zasjećali ste se zbog čega 10 dana? Pa eto, vrijeme prolazi, a ja ništa se ne dešava. Niti potpisujemo, niti nit, nit je riješen naš status. I da bi on rekao meni, ja se sad zamislim šta ću ja sad, onako ja sam sirotinsko dijete i, i ne mogu ja otići tek tako, roditelji, brat, da bi ja zajedno sa njim vratio se u Modriću. Vratio sam se u Modriću da... Bio je tu problem taj s, me, s menadžerom i, i stvarno sjećam se da je Rino rekao nije to dobro, nije me zvao mene, zvao je pregovaraju preko menadžera. I ja sam nakon pola godine e, dobio poziv je Igora Štimca, pretpostavljam da je to bila neka poveznica Zadar, znali su da sam bio, tu njima je odšao Srđan Nadić i tako je došlo do nekog, do, do, do mog imena što je moje ime došlo do, do, do Igora Štimca. I kako dolazi do realizacije transfera? Pa jako čudna priča, ovaj, ja se rado sjećam i Uh, ja mislim da sam ja možda i, i primjer da, da, da je sve moguće u životu. Bez, bez neke škole, futbala, ajmo reći ozbiljne, uh, ratno dijete. Nisam pro, prošao omladinske kategorije, evo sad kad se vratimo nazad, stvarno je bilo strašno teško. Ne kukam, ali sam ponosan na to. Ovaj, sjeli smo u jednom kafiću, osvojio se kup, igraš premier ligu. Bože dragi, 100 eura je plata. Moja današnja žena Željka, tadašnja cura, uzimao svog oca dvije marke da odemo negdje na, na, na neki čaj da se malo vidimo, da se družimo i to je nešto što je obilježilo moj život. A jel te to i tjeralo da ideš naprijed tu, da si imao veći motiv? Pa to me više je zadržalo vani da. jer nisam smio nazad. Nisam imao izbora nazad. nazad, znao sam šta me čeka. Ili ići raditi na, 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 na pump ili moj otac pokojni bio pekar. I da se vratim sad na to, dobio sam poziv među, među društvom u jednom lokalu gdje je više to ispala neka zezancija. Po meni ja, čovjek se ja Igor Štimac, odakle sad on, ko, kako, šta, ja pod adrenalinom. Ja tad u Modrići. Tad u um, modrić sam da. sa društvom i sad kako društvo čuje da ja pričam sa Igorem Štimcem, on se posmijeva i tad je bilo aktuelno ovo, nazovem ja pa se predstavim kao novinar i sad, jel, snimanje, razgovore, normalno ide je to da izvinete, sprnja neka. Ovaj. Međutim, ja u onom nekom adrenalinu. Ja bih volio da je, to, da je to istina. Čovjek meni govori sad, jel, ono, bilo bi lijepo, jesi zainteresovan, ja rekao, jesam, ali ja stvarno šefe nemam, kako, kako da dođem ja tamo, nemam, ja, nemam bicikla. Na, na treninge sam stopirao iz Miloševica, stopiram na treninge koji su bili 14 km od mene. Ovaj, kad on meni govori kao, ako želiš da igraš za Hajduk sutra do 12 sati, bilo bi dobro da se pojaviš na polju i tako kreće ta famozna priča. On je spustio slušalcu, ja sam bez omišljanja uh, bez nazvao Milana Jelća, pokojnog, rekao mu stvari, čovjek mene je stvarno pitao, je siguran da te zvao taj čovjek. A je bilo sumnije da li on je prepoznao glas? Pa nisam ja, ja sam njega znao više preko televizije. Znao sam ko je, znao sam šta je, znao sam da je Hrvatske, znao sam odakle, znao sam dosta toga o njemu. Ali nekako nevjerovatna uh, je stvar, zato što sam ja prije na, na mjesec dana dogovorio da radim na pumpi. Gdje mi nevjerojatno, znači, zašto da igram ja u Modrić za 100 eura? Mislim, I sad se dešava od nešto. rada na pumpi, povozim Tako hajde. je, znači, takav obrt u, u roku od mjesec dana da je pozilo mi, mogu reći pozilo mi. Međutim, eto, stvarno Milan mi je pomogao tu, imao je prijatelje konekcije u Zagrebu. E, tad je bio presjednik Hrvatskog nogometnog e, savjeza. Marković, ili je Srebrinko, uh, kako se zove, jo, Srebrinko, ajde sad, Ni, da ne ulazimo sad. Uglavnom, on je obavio neke te kontakte i on je meni stvarno rekao, kao jesam, obavio sam kontakte, Dario, vidi, ideš na svoju odgovornost. Prije svega, ovaj, ti ja praviti probleme. Naravno, bilo bi nam svima drago kad bi ušao takav veliki klub da je li Modrića može profitirati, mislim, posle ratno vrijeme, jeli, ide neko u hajduk. Ja nazovim Nuriju Vukovića i još jednog taksistu prijatelja njegovog. Ja njima kažem ovaj, da se razumijemo. Zvao Migo Šimac i on su ostali frapirani svime time. Rekao, vidite, ja vam mogu samo ponuditi da ću vam vraćati sve te troškove na neke rate, jer moja je plata takva, za ću se na pumpi. Ako je to neka prevara ljudi, moj, neću imati nikakav problem da, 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 da se suočim s time. I on se organizoval, Nurija je meni organizovao prevoz. Uh, ja njemu kažem, rekao, kad dođemo tamo, čovjek je rekao da će sve troškove, znači, ne znam. I sad i on je bio sumnjičav, ali evo, sjeli smo u auto. I šta ste smo... pričali u putu do Splita? I pa u... ne znam, pripravljali su oni mene tu za, za neke ugovore, za, za više smo se Ali uvijek je bila ta doza da možda nije istina, jel? Pa znate kako, moje uvjerenje je bilo, ne smijem nazad. Pod, pod, svaku cijenu bi ostao, naravno ne bi prodao dušu djavolu u, u, u svakom smislu, ali evo došao sam tamo koji neki 11i i pola 12, sjeli smo na poljud, ispred i dolazi Igor Štimac sa svojim naučarama i bio je CLS Mercedes Cabriolet, svano je šminka, faca je i dan danas je faca, respektujem ga za sve što je uradio i tada za Hajduk i što radi sada u Indiji. Ovaj, došao i popili smo se gore, zaljubljen u trofeje, sve gledajući, penjajući se gore, ova dvojica se smiju i stvarno njih, dvojica odvodi odvodio njih u, u kancelariju. I sad, svi smo mi sretni što se napokon sve zel, završava sve kako treba. Ovaj, on su sretni, dobijaju neke svoje novce, dobijaju neke nagrade, stvarno čovjek ih je i nagradio uh, ekstra bonusom nekim što su me doveli. On su izašli smijući se iz, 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 ovoga, iz kancelarije, ošli su i ostali smo ja i on glava u glavu i sad daje on meni ugovor, Hajduk je tad bio u Sloveniji da daje on meni ugovor i sad jednostavno kad vam se ovaj život, ono kad san postaje java, ja gledam u, u taj ugovor, daje on meni ako želiš kaže pročitati, ja sad daj, ima tu dosta listova, ja gledam listove i tražim cifre, jel, šta, ja, ja, šta dravim, će mladan ja. čovjek tražiti, ne može tražiti ništa drugo. I vidim ja da je plata bila 20.000 kuna tada i... Ja računam, sad ne znam ja koliko skune, kune, šta da radi, sad sramota mi je pitak a uh, Igoštimacimagu, sve on znao i kako ja razmišljam i šta razmišljam i o čemu razmišljam, neosporno. Vidite da on je znao sve o meni od, uh, poko, od pokojni otac Darja Srne jel i Šamca koji je znao mog i oca, znao je i tko sam i šta sam i nije se Ja on je u Metkoviću tako, tako, tako da. Je. i nije se mo nije, on nije ništa prepuštao slučaju. I on me govori, kaže, šta je, jel, malo te za računice, rekao, ja stvarno izvinjavam, rekao, ali ja, možete li me pretvoriti nekako u marke eure, ajde. Kaže, to ti je dvije eura. Je oko pet hiljada. maraka, ja gledam u njega i šta je ovo, ne gledam ja ni rate, bile su tu neke dvije rate, sad nebitno koliko, šta. I ja, kažem, vam sine, potpiši, kaže, čekate Mercedes vani i on je izvadio tri uh, hiljada eura svojih, svojih para, dao meni, ovo ti kaže da počasti šiti ovo društvo što te dovelo i da pošariješ kući svojima jel, da, da imate šta da preživiš. Nemoj da se skiraš kao čekate Dol Mercedes, Sin je sve završeno, opusti se, kaže igraj, igraj nogomit futbal onako kako najbolje znaš. Yeah. Četkica za zube bila je samo sa mnom u jednoj vrećici zamotana. Kaladonta nije bilo. I onda u prodavnicu <laughs> Prvi koji me, koji me ovaj, u stvari sišao sam dole, očao sam, gunuo sam noge umore, jel nisam bio dugo na moru. Uh, Zvao sam sve redom. Jednostavno osjećao sam se da sam najbogatiji čovjek na svijetu. Mi smo u imali jedan dil. Ja, Bojan Maksimović, Miro Savić, Ljubiša Todorović, to naše neko bližnje društvo koji smo bili mlađi prvi, koji od nas ode koji se proda. Mora ovima kupiti sržili. želi. Znači, bile nas četiri, pet ja sam imao dužnost. Svakog od njih, od njih sam kupio sam sebi karticu i nazvo i rekao imate vremena dok se vratim s priprema da smislite Šta, šta želite. Šta je šta je Jel šta je? bio iznos do, do kojeg mogu ići ili... Pa nije ništa bilo, mislim, okay, bili smo normalni, normalni momci. Ratna djeca, nije nama puno trebalo. Nama je trebalo možda i pašteta i euro kremi, bili, bili sretni i zadovoljni. Generalno, moj život bio takav, nisam imao ni paštete, nisam... Uh, star je bio pekar, imao sam hljeb. Nisam bio gladan, da se razumijem. Ali luksuz je bilo imati paštetu sa salamu u Jesu ja roditelji bili ponosni u tom trenutku? Pa jesu. Uh, žao mi je što sam, što sam ih izgubio, onako što sam ostao bez njih mlad. I oni su mladi, mladi umrli. Otac je 2017. majka je prije dvije godine. Uh, žao mi je što nisu doživili ovo što sam ja, sad što sam postao trener jednog velikog kluba po meni Čelika, ali uh, sigurno sam da ja su bili ponosni i ponos sam ja na njih što su stajali za mene cijelo vrijeme. E, možemo malo hajduk, te prvi dojmovi dolazak u sljedeću oncu, prva utakmica, koliko se sjećam, u to vrijeme od BH igrača su igrali Almir Turković, Bulent biščević Dragan Blatnjak. Dragan Blatnjak me dočekao tamo. Bartolović, Mladen je li? Mladen je došao posle. Znači, tamo me dočekao Dragan Blatnjak, on je bio prije mene. Bio je Maten Retnjak. Hoću da. Da, da, da spomenem, naravno, Dragana Blatnjaka, mog velikog prijatelja, koji me stvarno dočekao onako baš kako dolikuje jednom, jednom čovjeku koji mi je stvarno dosta dosta, dosta pomogao da se adaptiram tamo i došao sam u Sloveniju naravno on me, on me i dočekao bio je tu i već koji je izvanredan momak ovaj i tako je i krenulo eto neki prvi utisci u, u, u dešava se mislim sreća prati hrabre ja sam stvarno nisam razmišljao uopšte da se vraćam kući jer nazad nazad nisam smio prva utakmica protiv Čirnog mislim da je Young Boys bio uglavnom Prijateljska, prijateljska utakmica I ja ulazim nekih 20-30 minuta Mijenjam Franu Čačića Koji je bio tada standardni Prvotimac Hajduka Ulazim, sa mnom je tu igrao prednjeg vezda Mario Carevići Već kod prvog drugog kontakta On meni govori kaj je slobodno Ti odigraj sa mnom loptu meni, Ja sam navikao na sport, sporiji futbal Jer dolazim iz lige koja nije bila ni priližno Ali sam se opustio I moj drugi kontakt s loptom bio je gol Carević mi ostavlja loptu, ja sam nekih 20 metara pogađam malu mrežicu. I tada kreće ovaj, jel, moj, moj neki uspon u, u, profesionalnom futbolu. Nije te, se, jel te sezone titula titulova bila koja je nevjerovatno, ali posljednja 19 godina već. Ja usluče. sam došao kad smo, uh, on su već bili prvaci, ja sam 2005. -e i osvojio zajedno sa Sakredom. Da, da, danas to je to i provjerio. Možemo zadnja. malo o toj sezoni da... Uh, osvojili smo, Hajduk je već bio prvak, tad 2004. godine. Četvrta tako? na petu, jesu. jeste? Jeste. Ja sam već došao u gotovu ekipu koja je bila stvarno vrhunska. Vlatko Đolonga, Nenad Pralija, Darko Miladin, Hrvojević, Mato Neretnjak, bio je Tomo Ercek, bio je Tomislav Bušić, u veznom rijedu bio je Frane Čačić, tad je Srđan Andrić već odšao u Olimpijakos, ja mislim, ja sam došao kao neka njegova zamjena. Stvarno, ekipa već koja je bila, tad su dolazile neke novije generacije, ali bili su tu ti stari, momci koji su stvarno izvanredni ljudi. I ovaj, posle priprema, ja mislim da je bila naša prva utakmica sa Šelburnom, ako se ne varam. jel uh, je li bio prva utakmica? Ja mislim, ne mogu da... Sada... Ne mogu ni da ja sad da ne pogriješim. Ja mislim da je Šelburn bio, dio sam tamo da dali go došao je Mirza Mesić otišli smo prvu utakmicu, jest prvu utakmicu odigrali smo tamo gdje je čovjek kad je šutirao 40 metara u nekoj 70. 80. minuti, stvarno pala mu je kopačka sa, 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 noge dao je go urašli. I sjećam se tog detalja gdje smo se vraćali, vraćali i sletli smo s avionom na, na, na aerodrom u Splitu da bi čekala nas tamo kad, na ulazak, u, ulazku u Splitu, čekala nas stvarno armija jedna navijača gdje su pripremili ovaj ja volim reći puške pištolje u stvari neke rekvizite gdje su polupali autobus i stvarno dočekali nas ne daj bože nikome nismo bolje ni zaslužili da se razumijemo nismo smjeli nismo dopustiti sebi da nas pobijedi ovaj takva ekipa amatera al hajduk ima zaista nevjerojatne navijače pa joj hajduk je život hajduk je, hajduk je emocija možda ja nisam objektivan meni je hajduk dao sve u životu on je napravio čovjek od mene, napravio je igrača od mene. I ovaj, i ja sam ponosan što sam bio 2004. pet taj dio koji je, evo, nažalost, dugo godina nije Hajduk osvojio prvenstvo. Volio bi da to bude stvarno ove godine. Ako ništa... da, ove godine su blizu, mislim, i Rijeka i Dinamo su, ali ako budu na nivou, mogu osvojiti nakon 19 godina. Pa ja, ja, ću, ja, ja, i dan danas tvrdim da je sve do Hajduka. To ništa nije ni do Dinamo, ni do Rijeke. E, ono što, što meni možda meni smetam subjektivno možda neko moje mišljenje, nema hajdučke igre. Evo ja, ja, odgovorno tvrdim da, da sad u hajduku nemate tipa igrača Damjana, Damjanovića ili tipa Ivričića. Sve ok, cijenim i Krovinovića i Livaju i sve. Ali mislim da dosta tog fali. A ću vam baš jedan detalj koji sam ja doživio na svojoj koži kad smo igrali protiv budućnosti, ako se možete sjetiti. Iz Podgorice. I, uh, iz Podgorice, gdje ja tad pripreme nisam radio s Hajdukom jer uh, imao sam BH papire, jer nisam mogao dobiti vizu da sidi na pripreme i ja sam pripreme radio u Zvijezdi Gradašcu. To je bila 2007. godina, ako se ne varam. 2007. godina i radio sam pripreme uh, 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 u, u gradarcu Vraćam sam kući gdje da treniram, naravno, ne mogu ići na pripreme. Mada tu je bilo svakakvih dešavanja gdje je možda čak neko nešto i, i htio na, na, zlo navući. Ali evo šta, na šta će se to na kraju, na šta će izaći. Trenirao sam s gradarstvom, gledao sam da budem profesionalan. Bio sam u kontaktu sa Tomom Ercegom. Tad je bio predsjednik uh, Alen Bokšić koji je bio dio, dio kluba. Trener je bio pudar i zove mene Tomo Erceg i Bori Živković je tad igrao. Ove, zove mene Tomo Erceg kao Damjane, nemoj da skiraš, mi računamo. Odigrao su oni već dvije prijateljske utakmice protiv nekih iz cvajte, iz druge lige. Četiri dva su izgubili nešto, dobili su dva, tri gola, onako nisu rezultati, bili nešto za pohvaliti. I naravno došla je briga, fali neki igrač tipa, jel, Damjana je neko ko će to. I on mene zove drugi put, tako nemoj da skiraš, nama fali, fališ nam i nedostaci naših rezultata, ujedno su i, i, taj problem koji, koji je bio sa mojom vizom. Da bi ja priključio se, kad se oni vratio, vratio se u Split, bio je tu i Igor Tudor koji im je stvarno dao, dao podršku, bio je Goran Sabljić. Stvarno stali su igrači isto i za mene, Bori Živković, znači njega ne mogu izostaviti, on je, ja ga volim reći, moj, moj čalac, moj tata, od njega sam dosta toga naučio. Ovaj, takav profesionalac, ja mislim da se neće dugo roditi. vratio sam se u Split, otišli smo prvu utakmicu igramo u Podgorici, e, jedan jedan se završila, Mirko Hrgović je dao Euroku, je ovaj, tu sam utak ušao dok se adaptiram i sjećam se svojih, svog prvog intervjua prije te utakmice gdje sam ja stvarno opleo i po svojim kolegama i onako otvorio dušu gdje, gdje mi je smetalo što se nije, što se nije igralo hajdučki na kraju, što se nismo ponašali onako kako, kako ime to kluba dolikuje. I tu sam bio malo razapetio strane nekih svojih kolega, ali je, evo, odgovorno tvrdim, Igor tu dostao i rekao kakav problem imate, zašto se to deslo, deslo se šta se desilo i kako se desilo. Da bi se uh, utakmica odigrala jedan jedan u, u Podgorici, da bi se uzvrat odigrao na Poljudu, gdje sam ja eto dao goz 1-0, gdje smo prošli dalje. Igrao sam od početka, odigrao sam utakmicu svog života, koju nikad u životu uh, ne mogu izbrisati iz, iz, iz memorije. Sve što se nabrojao znači da nema stranca do bosanca, što vole oni reći, evo i Hrgovica spomenuli. Yes, yes, yes. Skoro mi je Brašnić, Velimir, moj kolega iz reprezentacije, poslao uh, Hajdukove baš iz te utakmice i baš on govori, nema, nema stranca do bosanca. Ba ja često, često je uzreći. Do A ne znam je... sad koliko ih ima u Hajduku. Može neka anegdota s navijačima, je bilo ti pozitivni negativni? Evo jednu ste već ispričali za Torcidu. Pa desio se incident u Zadru, gdje sam ja već tu, Jarni ja mislim, bio trener, odigrali smo u Zadru, da li 1 1 2, 2 već se pričalo o mom nekom odlasku iz Hajduka, jer bio sam već tu je četvrta godina i, i koliko sam htio da odem, toliko i nisam. Malo se situacija i ambijent i atmosfera poremetla, ne sa torcidom, već u slačioncu došli su neki novi klinci, jel, smjena generacija, sve se to nekako poremetlo i nismo, nije bila tu neka hemija ko što je bila dok je bio, ne znam, Vladim Pralija, Vlatko Đolanga, gdje su koji su bili stvarno autoriteti na terenu i, i ovaj, znali su, znali, su, se nositi sa tim teretom. Desio, ja sam ušao nekih dvadesetak minuta protiv Zadra, završila su se utakmica, ja mislim, neriješeno 1-1, 2-2. Imao sam jednu šansu u glavu, nisam je promašio i prišli smo mi Torcidi, ja sam obećao, ja mislim da je to tad bio tajnik Torcide, obećao sam da ću mu baciti šorc kad se završi utakmica. Prišao sam ja ogradi do, do, Torcide, da bio je on tu, inače, jel, moj, moj, prijatelj je bio, Ovaj, i ja sam došao da bacim i sad kako smo tu svi došli zbog nekih negativnih rezultata par njih je preskočilo tu vjerovatno da kritikujući jel, rezultat u Zadru ovaj, naletio je na mene naletio nije on, ni, nije on probirao on je, eto, ja sam bio prvi pošto sam bio najbliži da bacim taj, ne, ne. taj šorc i on je zamahnuo da me udari ja sam se sagio nije on mene ni udario nije se tu desilo ništa ovaj, jer znam da kako se to sve desilo svi smo se povukli došla je policija mi smo sa sačioncu i neki su novinari čak tražili od mene da se izjasnim da je mene netko udario a nije bilo ništa od toga nego je to eto više je to neverbalan slučaj i, i da, bi, da bi nakon dan dva ja čuo kako, kako su Orcida očila tom momku koji je napao ne mene, već sve nas otišli smo, očišli smo u kući, očitali predavanje i to je bilo, bilo je tu svega. Da bi nakon 3-4 dana mi smo trenirali ne na poljudu, već imamo ni svoje pomoćne terene, došli su par momaka, stali ispred ograde, zovnili nas i govorili kao ovo što je se desilo nikad više neće i čovjek zove mene, ja sam došao do ograde, bilo me malo i strah zbog negativnih rezultata, pravio sam ambijent da ja želim da idem iz Hajduka zbog nekih gluposti, niđe veze i ovim rjetu u životu svom neću zaboraviti, to, je, to jednostavno te stvari ne zaboravljaju. ovdje kaže dok ne god je to cide, tebi ne smije laka zlavi, hvala. Čuješ se danas sa nekim prijateljima iz Splita i recimo da li dobiješ poziv za neku utakmicu Hajduka? A pošto sam daleko i pošto moje obaveze baš meni ne dozvoljavaju nešto, naravno čujem se sa, sa gospodinom Franom Medvedecom, čujem se sa Nenadom Pralijom, sa, sa Vlatkom Đolongom, sa Hrvojem Većem, uvijek sam u kontaktu i evo, baš skoro sam se čuo vezano za licencu Hrvoje Vejići, ima isti problem koji ja upisa na prvo program. Neću baš o tome nešto, nešto javno, ali ovaj, baš sam se skoro čuo i baš njemu kažem ako budete imali neku veteransku utakmicu, negdje da ste blizu evo sad sam u Zenci, pa dajte, ajde da napravimo nešto da se vidimo, da odigramo ovaj, na kraju krajeva ja gledam da s djecom imam tu školu s futbala, s djecom svaki godin idemo u Split na taj turnir, vidim se s njima, popijem kafo, nekad malo i futbala zaigramo tu, ali to, to je dobra to je priča. Možda. Dakle Hajduka u Rusiju odlaziš, je li tako? Moj odlazak u Rusiju bio je onako malo težak, malo bolan, ali evo, to je bilo onako trbu, Taj rastanak, jel, sa, sa Hajdukom? I... Ja nije bio trener, ja sam stvarno ovaj, želio sam otići zbog, zbog situacije koja je bila financijski jel, presudna. Naravno, došao sam tu i do nekog otpora, htio sam, nisam, htio sam, nisam i, i naravno, ja sam otišao tada za milijun eura u, u, u Rusiju, gdje je u to doba stvarno bio neki ovaj stvarno dobar iznos novca i sad je on ovaj za naše uslove ta, e, dobar međutim ovaj dra prije svega drago mi je što je hajduk zaradio o, o, na, na meni jer ja kad sam otišao iz modrića to malo ko zna i malo ko priča o tome Modrići, jer ovaj, e, užasno sam nekim informacijama koje, koje dočekaju me kući na primjer modrića je ta dobila 46.000 šest eura nekih nepunih 100.000 hiljada maraka danas niko o tome ne priča a u to doba 100.000 maraka neko da donese u tadašnju Modriću mislim da bi trebali biti možda ponosni više na mene što se tih detalja. Ja, nije to bilo do mene, to je jednostavno splet nekih okolnosti koji se desi. Ali mislim da u modrić ne cijene neke stvari, barem sad ova, ova današnja garnitura ljudi koji, koji, koji vodi, ja mu reći, Pa mislim politiku, i u drugim da. sredinama da je Pa speći... je to isto, ja, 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 ne bježim od toga. Ja, uh, znate šta je najskuplje na ovom svijetu? Biti slobodan goslov, da ne, nemam, nemam ovaj kako kažu nemam mora u džepu I imam pravo da, da kažem ono što je desilo. Nekima će to možda biti na kraju i krivo i smetati, ali stvarno nemam, nemam problema tih. Da. Kako je bilo u Rusiji i ruska liga malo. Zanimljivo. Jako zanimljivo. Ovaj, obzirom da smo više vremena provodili u avionu i po tabletama spavajući, jer ko će se voz devet sati avionom? Do, Japana ima bio jelovaj. Pa mi kad imamo dva dana odmora, mi se spustimo u Tokiju, odemo malo obiđemo. Ovaj, yeah. Zna, lijep život. Lijep život. Sa, sa neke futbalske strane ispali smo iz ligi, ali evo, i to je neko životno iskustvo. Dvije sedmice smo živjeli u Moskvi. Moskva je jedan predivan grad i stvarno super grad za života, dvije sjednice živimo u Moskvi, pa dvije sjednice živimo u Vladivostoku radi, radi znam, te neke znam. adaptacije. Sjećam se detalja gdje mi u Vladivostoku pošto je to grad na moru, mi smo u Papučama, Havajkama, mi smo sletli ovaj, sletli smo u Mosku hladno, ali evo, to je, to je ovaj, ja, ja sam nekad tu davno pročitao da su mnogi klubovi molili boga da vi ispadnete zbog gostovanja njihovih kod vas Pa imali smo e, naša svaka utakmica je bila na nož jer no. svi su htjeli da te izbaci taj naš gazda eto sad ja kažem čuo sam da je on bio kum putina jel tada vjerovatno i sad ne znam ni šta se događa sa tim klubom čovjek ovaj, je bio stvarno moćan ali ti si igrao pro, Proti državi gdje su, znam, sjećam se, Šavin Timoščuk gdje, gdje govori, pa vama je bolje da igrate kinesku ligu, da igrate tu jer ste bliže njima, što stvarno jest, istina. Ono je patnja, ali evo, kad, kad ideš, sirotinsko sam dijete, htio sam da zaradim neki novac i kad sam zaradio taj novac, prvo sam napravio kuću svojim roditeljima, od svoje žene, pomogao sam njenim roditeljima, bratu, Stva, gledao sam i naravno ja sam imao tu bolest za autima gdje sam stvarno mnogo novca potrošio na auta. Ne krijem to, to je bila moja boljka i dan danas volim auta, ali evo, sticajem okolnosti, život odvede negdje drugo, imam sad solidno auto, imam solidan život, solidno sam prošao u životu, nisam gladan, gledao sam i da moji bližnji ne budu gladni, evo, mogu reći da sam ponosan na taj dio. Poslije Njemačka, jel? Otišao sam 2000 znači devete, otišao sam u Njemačku. Nisam htio ostati u Rusiji, nisam htio da izgubim mjesto u reprezentaciji, jer igrali bi drugu ligu, već su tu dolazili problemi gdje su oni nećeš više živjeti tu, imat ćeš druge neke uslove za život, to ono. Došla je ponuda iz Kajze Slauterna, generalno ne znam koliko mlađe generacije znaju šta je kaze Slauten. je jedan od 5 prva, 6, tako je bivši prvak Njemačke, gdje su derbi igrali sa Bayern Münchenom, meni je najveći klub u kojem sam ja igrao Hajduk i on će uvijek biti, ali evo posle Hajduka odgovorno tvrdim da je Kajzer Slauten, možda ja nisam, nisam ni bio svjestan u kakvom klubu igram do, eto, do nekog svog ovog perioda sad. Kako se dalje je kretila karijera? Kad sam došao u Njemačku bio je trener Milan Šašić. Ovaj, nikad neću zaboraviti to, evo, i danas govorim u svojoj slačionci kad pitam djecu ili znate ko je mene dočekao u Kajzer Slauten, kad sam dolazio u kada znate ko me je dočekao sad govori ovaj onaj, tam, onaj dočekao me ekonom ekonomi predsjednik tako da ja i e, nikad to neću zaboraviti i kad sam odlazio iz Kajdeslautena ta taj isti ekonom sa dvije torbe me ispratio sa stadiona ovaj, to je protokol klubski pa neka, neka hijerarhija se tako, ja. mora znati ja jednostavno poštovao sam i ekonoma i predsjednika jer jednostavno odgoj kultura moj kućni odgoj je bio takav i Danas je, to, danas je to poremećeno sve danas e, hijerarhijski naravno da postoje neke granice, ali e, danas su, kažemo volim, volim ovog svog ekonoma Emeta i Fučeta stvarno ih obožavam, ih volim ali nekad osjetim da neka djeca nemaju dovoljno respekta prema njima, pa onda pokušaju dočarati i objasniti situaciju da to ne bi smjelo i da ne bi trebalo budete. tako. Uskoro ćemo čelik. A igrao si za čelik, jel tako? I imao sam tu ludu sreći. da bude Aj, posle Kajzer može, može, može. Kako ide dalje karijera? Uh, u Kajzer Slauter ostao sam dvije i godine. Uh, bilo je lijepih i ružnih trenutaka. To je surovi profesionalizam. Naravno, došao sam kada je kad usporedim financijsku konstrukciju u Rusiji i kada je kada je bilo dosta, čak šta više i duplo manja, ali i to je za neke naše uslove, bio, bila FINA zarada. Naučio sam šta je profesionalizan i, i kako se mi trebamo ponašati jer tamo nema praštanja. Uh, u, u kad kad sam došao, igrao sam dobro, stvarno je bilo dobro ispočetka. Nismo ušli te godine u Bundesligu, nego smo sljedeće ušli gdje se smijenio trener, došao je Marko Kurca, trenera, ovaj, gdje sam ja bio do kapetan. Do kapiten bio je Martin Amedik i napriprava sve to teklo dobro išlo. Išlo stvarno dobrim putem. E, igrao sam za restaciju stvarno bilo je dobro. I igrao sam i desla je se utakmica protiv Norveške tamo gdje smo dobili dva 1 sa i gdje sam se svidio tom treneru a tom trener, taj trener je bio, a, selektor je bio trener u, u, u vrstem tonu ovaj, gdje je izrazio želju da ja dođem. I ta neka ponuda iz Engleske je došla u, u, u KZ Slauten, meni je bio sam otići u englesku. Stvarno. Komiljevka Možda ta... Možda znam, jedino nekad biti do sada. Daj pričam mi kako je to u Manchester City, -u, kako sve to. Uh, voli. Ne, ne znam, jednostavno više sam volio taj naboj, taj temperament njihov, taj stil igre me ovaj, uh, kupovao me. Da bi ja došao do, do, do Štefana Kunca, tadašnjih predsjednika sišao sam dole i kažem njemu, reko imam ponudu engleske, stvarno je i, i finansijski meni mnogo veća i vi ćete zaraditi. Uh, ajte, molim vas da, da, da da uvažite moje, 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 želje, da nekako dogovorimo se tamo i on mrtav, hladan čovjek u pravi predsjednik ja sam stojao na stepencama, ovaj, o meni, ti Martin Amedik, Florian Dik i Srđan Lakić je bio ovdje. vas četvorca, nemate pravo da, da, da idete od i vi ste ovdje projekat kluba. Ja sam imao tad još godinu i pol dana u skoro dvije godine, ovaj, gdje sam ja ostao frapiran, sad moja luda glava balkanska. Znam ako odem u Englesku i taj ugovor koji, koji sam dogovarao znam da, da time rješavam pitanje svog života i svoje djece ovaj, ja poludim jednostavno krenem kasnije na treninge na trening kad dođem to više nisu bile futbalske igre, to je više bio boks. Gledao sam da napravim incident, zakastim na trening, uradim sve ono što ne bi trebalo. Ja, to je malo kao revolt, je li tako? Pa više iz nekog inata, to, to Nijemac ne, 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 samo Nijemac, svi u profesionalnom futbolu ne bi trebali to da praštaju. Mada kod nas to ne prolazi, jer kod nas ajde ne polako ćemo, imamo neke oscilacije u tim, u tim uh, granicama. Međutim, Švabo to nije Mario, čim sam počeo praviti incidente, zakasnio na jedan, zakasnio na drugi, fino zahvale se, e sad ćeš sa drugom ekipom, trčat ćeš malo u šumicu, tamo ćeš malo trenirat. I tako se i završila moja epizoda u, u, u Njemačkoj. E, moram spomenuti da, da u te dvije pol godine tamo nisam stvarno imao nikakvih problema, osim tog što, eto, žao mi je što nisam, kad smo ušli u tu Bundesligu, mjesto da gledam da ostanem tu, da, da, da se nametnem, da ne pravim probleme, ja napravim te kikseve gdje sam, jel, kad smo ušli u Bundesligu, malo sam i nastupao, ja ne imam ni ne nijedan nastup, ali sam bio tu s ekipom, u međuvremenu kad sam počeo pravi probleme, ajde ti Dario sa strane, a mi ćemo naći drugu. volim taj profesionalizam i to je, to je dobro, jer se filtrira, filtrira se igrač, filtriraju se ljudi. Da bi upao i neke svoje porodične probleme tokom tog perioda, privatne, prijateljske, porodične, gdje sam jednostavno zamrzio sam futbal, zgadilo mi se sve zgadilo mi se evo odgovorno tvrdim zgadili su mi se menadžeri kulminiralo je jednostavno u meni i, i poslije posle s ne vraćam se kući e, tada je dario moj sadašnji veliki prijatelj dario purić bio u čeliku ja sam se vratio kući imao sam tri auta ne znam koje je brže koje je ljepše vikendica e, odao sam se nekim porocima kojim nisam smio ovaj Žao mi je, žao mi je, zbog toga mislim da sam mogao više, ali sigurno onoliko koliko sam zaslužio, toliko sam i dobio. Da bi nakon sedam, osam mjeseci tog ludovanja nekog uh, odajući se porocima tim, imao sam i diskoteku, sve to jedno za drugim vodi, jel? Ovaj, to nije primjer, to je primjer kako ne treba i zato volim pričati o njemu. Da bi Dario Purić na neki, na govor, e, brate, ajde, možda je više on zavidio meni što ja živim lijepo, jel? nemam nikakvih obaveza, dovoljno je da odim na svoju vikendicu da malo roštiljamo, da se malo veselimo, igramo odbojke. Ovaj, a on je bio u Čeliku i on meni kaže, ajde kaže, molim te, to. mislim, stvarno hvala, on je, okrenuo moje život na opačke, ja dužan sam, osjećam se dužan, možda cijelog život se osjeća dužan. Ovaj, gdje on mene aktivira? Došao sam u Čelik. Skroz se bio van futbala. Znači, osam mjeseci, ama kad je na televiziji, ja crveno dugme imam ja svojih nekih obaveza. Mm -hmm. 29 godina sam mislim pa možda i najbolje godine nije možda najbolje ono godine zrela, gdje treba zrela. Jest. onda je došlo tu malo nisam igrao za reprezentaciju, ajde o tom periodu možemo i posle da bi se aktivirao u čeliku došao sam u čelik možda u neko ružno doba ali sam svoj posao odrađivao maksimalno profesionalno evo ovaj i dan danas pam se jednostavno kad sam u poslu posao sam da li je to trenerski, da li je to kao igrač i tako su me upamtili i novi pazar možemo spomenuti. Pa eto, posle čelka nekih malo više od pola godine, sedam, osam mjeseci, zadržao sam se u Čeliku. Stvarno bilo, bilo je ružno vrijeme i bojkotiranje navijača i svega je stvarno tu bilo. bilo je, svega sam nije bilo futbala. Ovaj, plata nije bilo. Djeca, evo, ja sam zaboravio stvarno te detalje, sad on me govori kad se završila ta neka sezona teška odveo sam svu djecu na, na ručak i harmoniku i, i, i proveo se i sjećam se ja da sam i trpuo u auto i ajmo u Bešlić pa ajmo u Travnik će, pa ajmo ovaj, eto, ja sam bio nekako situiran i gledao sam život u njima, bilo mi je žao. pronašao mi... si i sebi tako Je. I iz, iz, iz toga sam više, više, reagirao kako sam rekao. Završio sam epizodu u Čeliku, nazovi me moj prijatelj Nemanja Supić, Biliša u Novi Pazar, ja razmišljam, ako gdje treba da odem s čelka onda više da odem negdje. Da sam van granica BiH nego da lutam po Bosni, jer generalno nisam imao lijepu sliku, kao što i nemam ni sad o BiH fudbal. Ovaj odem u Novi Pazar i u Novom Pazaru doživim neku renesansu. Specifični Ob... su ljudi odozdo ima ima Pa sam Sandžaklije ja, stvarno da. su me zavolili. su. u tom, u tom u svemu tome torcida publika znači, eto, da, ne, torcida, nešto što, onda, što je nekid... opet torcida, kao. i dobili su naziv po Splitsku yes, znači. yes. da bi stvarno dočekali bi me izvanredno proglašen sam, tada bio kad sam bio, proglašen sam za najboljeg stranca bio, ali stvarno dao sam piše iz golova, piše iz asistencija Bekvalac bio trener Ma, držali me ko malo vodi na dlanu da bi došla ta polusezona, kraj te polusezone finansijski problemi Bekvalac je napustio, igrači su napustili, dođe mi ponuda iz Jagodine i onda kreće neki drugi. E može samo to još kraj karijere, brzinski, pa da, na reprezentaciju se. Može. Uh, Jagodina, osvajamo kup, uh, budemo drugi i treći u ligi, lijep, lijep period, uh, stvarno futbalski, posle toga idemo u Kinu, u Hong, Kong, Hong Kong, ajmo reći tu nekako pokušavam i završ karijeru, lijep život bil su i moji tu djeca, žena, djeca, žena plaču. Oj, kad smo se vraćali, ja se, ja se radujem, vraćam se kući na Burekiće vape svoje, nije se to Iz Hongkonga Iz Hong, Konga, je. Iz Hong Konga, bilo je malo nakon naporno, ali evo, posle Hong Konga vraćam se kući, kupujem sebi motor, Beverly, skuter, pokušavam da otvorim neku školu s futbala, da se bavim nekim trenerskim poslom za djecu, imam dosta toga prenijet na, na, na dječake, i E, dolazi poziv Zvijezdana Terzića da dođe movka Beograd, međutim ošao sam tamo bio godinu dana, ispali smo iz lige bilo je dosta poremećeno, vraćam se u zvijezu Gradačac, igram kao igrač tu doživljavam neke lijepe, stvarno lijepe trenutke i onda dolazi e, Nermin Šabi za trenera, poremeti se neki odnos, ambijent sa ljudima iz, iz Gradačca, sa, sa, sa trenerom s kojim sam ostao stvarno u dobrim odnosima, vraćam se kući i tu zašao. Koja je zadnja utakmica profesionala koju se odigrao? profesionalna Pa ja smatram da je ona bila u Ofka Beogradu. Imao sam profesionalne ugovori, neke profesionalna liga, ovo sve ostalo. Ja Ali nisi znao materijen. da ćeš završiti karijeru, ne možeš opisati? Pa nisam se pomirivo ja s time. Pitali su ja sam bio i trener igrač u Odžaku i trenirao djecu u svojoj privatnoj školi u, u Modrići. Ovaj, pitaju me motiv. Ja kažem motiv. Nema tu motiva, to je postala navika jednostavno glad. To je svakodnevnica moja bila. Evo ja i dan danas poigram sa, sa njima, ne, ne, mogu bez toga. I ja vjerojatno ću, ko što, kako kaže Nikola Nikić, sine, ako treba da, zajedno, <laughs> jest, kaže na terenu. I vjerojatno ću možda moj život tako završiti. Mislim, nikad, nikad, se ne zna, daj Bože da doživim ovaj, pozne godine, ali evo, tako je bilo. E možemo sad reprezentacija. Igrao si od 2004. do 2010. Mislim da je moj prvi, prvi nastup bio 2003. četvrta protiv Makedonije, je tako, ako se ne varam. U Makedoniji bio sad ne znam koja je godina. Ova. Da osim Makedoniji dva gola, ali to je poslije bilo. To je poslije bilo. Da. Prvo okupljanje, tada je pokojni isto Milan bio živ, on je bio presjednik, on je Ilo Dominković. Jel u to vrijeme pokojni Milan bio prvi čovjek BH futbala? Samo da ga spominjem. Uh, bio je, ja mislim, presjednik Nogometnog saveza ja, al, al, BH. Alfa sa i Omega, općenito. Da, s... bio je presjednik... Uh, R.S.A. Uh, ok, RS to, to zna me, da li je bio glavni čovjek u Nogin Sazu, stvarno ne znam. Ja... Pa dobro, ali puno se je pitao, to, mislimo. Pa vjerojatno je, vidite, ja sam živio u Modrići. Uh, ja obraćao parnju, uopšte nisam na te stvari. Evo dotakli smo se od stacije, i tema o tome, ali evo da, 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 da skratim. Odšao sam u Makedoniju, upoznao sam uh, Sergeja Barbareza, uh, Mohameda Konjća, Hasana Sade Stvarno imao sam sreće da zateknem njih sve u slačionci i da se oprostim sa Džekom. Jel? U slačionci. Tako da imam, imam dosta toga za reći. Najdraža utakmica i s Čirom si radio. Pa, eh, Možda je ja... ova Makedonija jer si dao dva gola, jel? Pa sad ću vam reći, eh, vraću se na Makedoniju skoro sam bio s jedinom gdje smo bili tu na kampu i pričali smo nešto pričali smo u norveškoj bili smo tamo no, samo izvini, norveška je to kad su problemi oni je bili je, kad tako. niko nije Muzurović je, tako je Muzurović je bio selektor hoće igrat neće igrat neko hoće neko neće apsolutno nije me zanimalo nacionalni ključ i nacionalni ključ se upotrebljuje kada nekom treba neki interes. Evo, skoro sam bio sa Spahom u Dubrovniku, baš pričam o tom nacionalnom ključu. Nikad niko nije spomenuo nacionalni ključ za našim stolom. Nije se smjelo spomenuti. Sad se to spominje, ne bi li neke benefite imao od tog. A ja i dan danas tvrdim da taj nacionalni ključ ne postoji, a oni kako hoće. Jel? Ovaj, nema protiv nikoga ništa, ali moje, moje neko mišljenje. Norveška, Bakljada, dobijamo 2-1, jedna od mojih utakmica života za reprezentaciju koja je bila. Stvarno sam dobro odigrao i tad me taj selektor vidio i htio me dovesti oh, u Englesku. A najbolja utakmica koju nikad u svom životu neću zaboraviti, to je protiv Turske kad je jedin dao go. Mm kad je Čusta dao goa, a jedin je prije ja, na toga je ogula, je Na Koševo je bila, tad je gorila zemlja. To, to u svom životu, taj adrenalin, to, to nikad neće se To je taj početak neki bio tih dobrih rezultata, malo izlazak iz krize. Pa znate, nije, tad se nije računalo ako sad što je bilo Liga nacije, nije bilo puno ni utaknica za reprezentaciju od Ali je ovaj, to su bila možda dva ciklusa moja koja sam ja prošao. Uh, bio je došao sam kod bake bio sam uh, kod Fuada muzurovića uh, kažem igrali smo u turskoj protiv turske treba da igramo i došao je ne, kolega nenić da ga imenuje Bile su ti neki bojkoti ja sam sjedio pio kafcu gledam neki svoj mir volim da se pripremim za utakmicu onako kako najbolje znam sa nekom idejom da se bojkotuje nešto da ja, okrenuo sam se prema njemu ne znam ako, ako vi želite da bojkotu to je vaše pravo ali ovaj po meni nemate pravo da nekog drugog nagovarate i nemojte mene računa tu. Evo, ja ću sam izaći ako bude trebalo igrati. Nije nikakav problem. Bilo je tu još, bilo je svega u repstaci da se razumije. To je dva, jedan smo izgubili, je tako, u, u Turskoj? U, u Turskoj, Turskoj jest, kad je Miske pogodio statiju, ta se Turska je kvalifikovala ovaj, dalje. Ako da je bilo neriješeno Turska ne bi ušla dalje. Da. Tako, žao mi je što je Miske pogodio statiju, ali evo, desilo se šta se desilo. Kako je s Čirom bilo sarađivati pokoj? Pa Čiru pamtim još iz, iz, iz svog Hajduka, ovaj, ga, stvarno ga pamtim po dobro, to je jedan, jedan uh, rijedak, iznimka trenera koji je znao otisati i na kvalitetnog i na nekvalitetnog igrača i iz njega je vadio stvarno neki maksimum, imamo sjećaj da je cijedio i krv iz mene. Uh, sjećam se, u Španiji izgubili smo jedan nova. Tad je se... Penal čuveni, jel? <laughs> ne, nije bio penal, to je... Uh... Ili je odbranio pen... Pen... Uh, Vilja je dao go iz, iz, iz offside-a. Uh, sad ću vam reći, to je bilo 2008. godine kad je se rodila moja čerkica. Sjećam se ko sad, uh, žena je u bolnici, dopisujemo se, ide na porođaj, mi čekamo avion za, za, za Španiju. Čiro je bio, bio selektor i, i odjednom nestaje kontakt sa ženom ja ne znam da li da letim, da li da ne letim, gdje da letim, u nebesima sam, porađam se, jel, žena prvo dijete dobija i javlja meni njen, njen brat prvi čestitam, dobili ste čerkicu, Darija se zove, ovaj ovim putem je pozdravljam i sad od onog uzbuđenja kod nam je sad za dva dana nam je utakmica bio je, bilo je bio jemo je berberović bilo je društvo neko i mi naručimo sebi jedan kratki jel, pelinkovac nešto je bilo ajde i selektor je bio tu ne mogu da krijem i on je bio tu šta pa reko šefe eto tako nije nikakav problem evo njegovo rješenje njegove, nije nikakav problem na jeziku što kaže ispoštovala se ovaj, dužnost sjeli smo na avion otišli smo u španiju i sad bili smo kratki sa, sa stoperima spaha ja mislim bio povrijeđen i mi smo u liftu ja Rahima bio je možda je čak i Murat, ne znam, i Ćiro je ušao u lift. Sad mi smo bili možda na devetnom spratu, on je bio naš i našli smo se zajedno u lift. I sad vidim ja nešto je neobično kod njega. I ovaj sine kaže, da li bi ti mogu sutra stopera da igraš? Kaže, ja njemu šefe, pa mislim, bože mu rekao, šta, šta treba, jel, ako treba staću i nagu, nije rekao nikakav problem. Bilo je tu bojazni, ambijent se pravio da ćemo mi dobiti 5, 6, 7, ne, ne, definitivno kvalitetna ekipa sa mjestom sa, sa, sa viljom. Kasnije pan, su postali svjetski prvalac taj ova, Bio sam ponosan što me to pitao, posle svog mog dešavanja, razu koji sam ja bio pod adrenalinom i euforijom, dobio sam dijete, postao sam pod prvi put otac, imam i dan danas snimak te utakmice gdje je komentator baš govori o tim detaljima. I šta se desi, izgubimo 1 ja od Vuljena Dadne Go iz nekog mrtvog ugla. Nadar je bio za mene, izašli smo. Sudac nije svirao osaj, tad nije bilo ni vara. Ovaj, izgubili smo 1-0 ja samo. Vratili smo se na, na Iliđu u Hercegovnu i naravno ja sam pitao njega mogu li ja da idem šefe kući, postao sam otac samo da vidim svoje dijete, da vidim svoju ženu u doboju i odmah se vraćam. Ne, ni pod razno. Mi smo igrali sljedeću taktu sa Estonijom, Armenijom, pobili smo 5-6-0, nisam siguran i meni djavo ne da mira, ajde ja sjednem u auto, zapalim ja za, za, za dobu. Iz, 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 iz Sarajeva, iz Sarajeva. Onaj, A, Sarajeva. nikad nisi brže nisam, jel. nisam ispoštovao proceduru Čirnu, ovaj, došao sam, sutrada nisam bio ni na, na, na doručku ni na, ni na ručku, sve on znao, da se razumije, mene spokrivao, tada iz Paha je bio tu, sve u redu, Ismar, Maserova iz Sarajeva, Nadar, držao smo se zajedno, stvarno niko nije mogao ništa. Ovaj, vratio sam se, ništa mi čovjek nije rekao, sljedeći put tako su pobili 5-6-0. Sjećam se da je Džemo Berbirović tad imao šansu da da go i ja razmišljam. To je bilo na 2-0 i joj rekao da, da ga brat dade. Rekao mi, ne bi rekao živi, mogli ostati rekao od njegove, rekao priče kako je on dao go. Hvala Bogu. Završilo se 6-0, on nije dao gost. No, Možda i 7-0, Estonija. Ono kad je rekao 6-7, Ibra bravo, bravo, i Muslimović, Templar. Jes, jes, bravo da ga spomenem ovako. Ove, to nikad ne zaborati. Ja iz Paha se gledamo, rekao, joj, hvala Bogu, reko ne dade ga, da ga dade majstor, reko, ko bi živio od njega. Rekao. A dobra ste bili ono što se kaže. E, bili smo klapa. Papa. bil Bili smo stvarno klapa. Nije bilo neke kvalitete, nešto. Bila je ljudska kvaliteta, ono što, što, što je možda prevagnulo, eto, i dan danas kad sjedim i sa Džekom i sa Spahom i, i, i čak i oni znaju potvrti da je to taj period gdje smo stvarno bili smo ekipa. a, Posljednja utakmica u dresu reprezentacije Gana na Košovu, jel tako? Na... A sušić je prva njegova utakmica kao selektor. mislim da to nije, ja sam... Prijateljska je bila. Jes, prijateljska. Ja mislim da sam dvije, tri utakmice možda čak i bio kod njega, da bi se... Ovaj. Zvančno je u papir, možda su pogriješili tako. Pa ima tamo nedostataka nekih da. utakmica, mislim, stvarno mi nebitno mi, da li sam bio 17 utakmica ili 25, sasvim nebitno. Meni je bitno da, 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 si da uvijek da, da sam bio tu, da sam uh, ispunio svoj dječavački san, da ja od toliko svijeta u Bosni i Hercegovini budem taj, da nosim taj dres i to je, to je ona privilegija koju, koju rijetko ko ima. I ovaj, sjećam se da je, jeste bile protiv Gane i mislim da je čak završeno 1-1. Ajde sad, ako Možda se smo i <laughs> Bila je loša utakmica na Koševu, toga, toga, se sjećam i posle toga je uh, uh, bio loš ambijent, pape je rekao kao, ako, A, ako, ako, ko ne bude igrao u svom klubu, neće više dobijati pozive. I... Zanimljiv je razgovor, brzo tače vrijeme, moramo o Čeliku pričati. <laughs> čelik. čelik. Aktualni ste trener, kako ste došli u Zenicu? Bio sam tu, došao sam da gledam utakmicu s Portugalom, došao sam sa klincem, evo, hoću da spomenem ovaj detalj. Tražio sam karte od Nogometnog saveza, pošto ja kao bivši igrač imam da... pravo na to. Platio sam ih uredno da ne bude neko pomislio, a i nisam možda trebao. Ovaj, I kako sam naveo da dolazim sa malim dijetom, rekao sam i nemoj da mi date negdje tamo na zapadu, da me gurnete s malim djetom, bit će Portugal i bit će milion ljudi. Naravno, dobio sam Uh, uh, loži, a ja slikao sam odmah sebe, poslao sam poruku spah i rekao, sad mi je jasno zašto i ti ne dolaziš ovaj, na stadion. Poslali su me negdje tamo na zapadu. Jedva sam živ u glavu izvukao. Da bio sam na to utak, sve zna. Znači, jedva sam živ u glavu izvukao gdje sam ja dobio kartu. I žao mi je što je, što je takva situacija i desla se sa mojom licencom, ali evo to, uh, uh, mislim da će na kraju ispast onako kako će ispast. Ovaj, došao sam po karte, uzeo sam karte, nazvao me Nurković, moj prijatelj koji se meni zaboravio da je, on, da je on uopšte član Čelika, sad je u Sarajevu. E, gdje si, brać što ima? Kaže, znaš da sam znao da si na kampu, bio sam tamo, uzeo karte. Rekao evo, spuštam se dol. On je mene vjerovatno pustio na speakerfon. Jel bil ti zainteresovan bio da dođeš u Čelik da budeš Ja se razmišljam. A ja već razmišljam pošto sam bez posla tog seniorskog, izgadilo mi se sve kroz taj seniorski trenerski posao i razmišljam, ako bi mogao neko god to bi bili klubovi, jel, u toj prvoj ligi federacije, ne znam, čelik, organizovani klubovi, ne, neki klubovi gdje se, gdje se, može raditi. Ovaj, Jer ja prvo bila mi bi čas da dođem kao trener, čelik, to je ono, baš, baš top kaže onaj kaže sis dole kaže da porazgovaram i sis smo dole, bilo je njih pet šest tu porazgovarali smo, razgovarali smo o ambicijama to je ono što je mene kupilo na, na, na prvom razgovoru oni su meni sami rekli ovaj da se razumijemo šefe mi se najmanje razumijemo u fudbal ali ovaj ono što vam mi obećavamo što se dogovorimo reći vam vaše ambicije naše ambicije vi ćete reći vaše i tu ćemo, kaže, završi priču pa ćemo vidjeti dalje. Oni su meni prenijeli svoje ambicije, ja sam njima prenio svoje i jednostavno kao da je Lego kockica jednostavno sklopila se. To je ono što bi ja volio, to bi ono što bi oni voljeli. voljeli I no, no. I ova je sezona rasterećena, ne, nerealno. U čeliku nikad nije rasterećeno ništa. Da, ono, da, ima pritisk, ali nije ono podmoranje um, da mora se premijer Liga. Pa znate kako, saglasili smo neke naše ideje. Uh, Čelik je velik klub, Koko god, koja god, koji god da je rang, uh, on zahtijeva svaku utakmicu na pobjedu. I meni je drago što sam tu i volim to, živim, živim taj, taj svije živim, volim da je pritisak, volim. Kad je nešto dobro gledam da gunem kamenčiću, baciku barem, da nekako da, da, vrtim, da žulja, da ne mislim. Ne volim comfort zonu. Ja ne volim što je čelik završio u osmi, više je možda volio da je deseti, jedanesti ili da je četvrti, pa da se imaš nešto boriti. I e, teško je ubijediti e, ljude, ni, nismo, nismo, realni, nemamo, nemamo realnu sliku. E, Zenca je e, siromašan je grad, ali je to najbolji grad u Bosni Hrcegu, ja to i Hercegovini. I futbalski. I grad i to je ono, Evo sad se nežim. To je ono, uh, mislim da su momci ti koji su radili u tom klubu i ti navijači su radili pravu stvar. A živ bil pa vidimo da ćemo se sjećati ovog razgovora. Mnogi će, klubovi, mnogi će klubovi gledat da idu tim putem. Možda neka poruka za kraj za navijač Čelka jer brzo prolazi vrijeme, zanimljivo je zaista bilo. Uh, volio bi da, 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 da imaju malo više strpljenja, ne radi mene nego radi, radi, djece, jer smatram da, da ova slačionca može stvarno daleko dogurati i volio bi da ova slačionca ovaj, ostane e, dugo na okupu, jer obećavajuće uz Isakovića, koji je jedan iskusan igrač koji je već u poznim godinama koji treba da prenese neko svoje znanje igranje u premijer ligi i prvoj ligi federacije koji mnogo možemo mnoga djeca mnogo naučiti od njega ću Fenana Sačinovića, koji je stvarno tu ovaj dugo je, ikona je kluba i, i on pruža neku svoju podršku na neki svoj način evo Avdijel Šajvić je tu s nama i njegovo iskustvo može, može dobro doći, tako da ovaj želim da kažem da, da, da volio bi jer pamtim zrinski po ružnome a završila se utakmica na jako lijep način evo kako to može biti kontra, kontradiktorno kad se završila poslije šestnula svih pet šest hiljada ljudi je aplauziralo nama jer su vidjeli da, smo, da su, on su prepoznali jednostavno u toj djeci da, da ima nešto i evo, kroz, kroz, ovaj rad, neki kontinuitet, nadam se da ćemo ovaj, naći svoj put i da će oni prepoznati rad i da će ostati uz nas. Dario, hvala vam što ste bili u podcastu Mreže. Hvala vam što ste me pozvali i vidimo se ako Bio je to Dario Damjanović, vrlo zanimljiv razgovor.